Lijep pozdrav, moje ime je Nenad Lucijan. U današnjem videu prikazat ćemo 5 vježbi za jačanje i razgibavanje ležnih mišića. Prilikom sjedenja, naša leđa su opterećena 40 do 90% više nego prilikom stajanja. Također, ukoliko sjedimo pogrbljeno ili nagnuto prema naprijed, naši abdomenalni mišići, kao i mišići donjeg predjela leđa, ne rade dovoljno. Na taj način opterećujemo kralježnicu i ligamente te prouzrokujemo dugotrajnu bol u donjem predjelu leđa. Prvo što trebamo učiniti je ustati se iz stolice i pronaći si dio prostora gdje ćemo raditi. Za prvu vježbu, lagani raskoračni stav, ruke prema gore, pogled za rukama. Zdjelica je podvučena pod tijelo. I spuštamo ruke prema dolje i stisnemo lagano prema kralježnici ležne mišića. Ponoviti vježbu 8 puta. Znači, spuštamo prema dolje i stisnemo prema kralježnici. Kao da imate nekakvu gumu ili nekakav ručnik koji nastojite rastegnuti. Znači, na van stisnemo prema kralježnici. Svaki puta zadržati sekundu do 2. Super. Sljedeća vježba. Lagani raskoračni stav, ruke iza leđa, podvučemo zdjelicu i naginjemo se prema naprijed koliko nam tijelo dozvoljava. Vježbu ponoviti 8 do 10 puta. Još jednom. Sljedeća vježba nam je suprotno od ovoga. Opet lagani raskoračni stav, stavimo ruke na struk i naginjemo se prema nazad. Pogled nam prati jednostavni pokret. Svaki put kada dođemo u stražnju poziciju, zadržati sekundu do 2. Kada idemo prema nazad udahnuti, kada se vraćamo naprijed izdahnuti. Ukoliko vam je to prelagano, možete pokušati staviti ruke iza glave i ponoviti vježbu. Za sljedeću vježbu trebamo ponovno našu stolicu. Sjednemo na stolicu, noge usmjereno ravno, a tijelom se okrenemo prema nazad koliko god možemo. Pogled usmjeren prema nazad i lagano dati rotaciju tijela sa laganim pritiskom, zadržati 5 do 10 sekundi. Malo odmorimo, ponovno isto na drugu stranu. Super. Više ne trebamo našu stolicu. Za posljednju vježbu trebamo zid. Stanemo udaljeni od zida 30 cm, noge prema ravno i ruke oslonimo zid. Šećemo se rukama po zidu koliko god možemo, pogled prema nazad i zadržimo 5 do 10 sekundi. Prošećemo se nazad po zidu, odmorimo. Promijenimo stranu, udaljimo se 30 cm od zida, oslonimo ruke od zid i opet se prošećemo po zidu. Pogled prema nazad, zadržimo 5 do 10 sekundi. Prošećemo se nazad po zidu. To bi bilo to. Vježbajte zdravo i ostanite zdravi.